Entuzijasti koji vole prirodu i šetnje okupili su se u Pagu. Njih 60-ak iz svih krajeva Hrvatske u 3 dana iz druge perspektive doživjelo Dinjišku, Vlašiće i sam grad Pag. Pag je predivan. More, sunce, kamen i paški sir. Nordijsko hodanje na Mjesečevom otoku, tako je nazvana ova manifestacija koja se prvi put održala na Pagu. Udružili su se klub nordijskog hodanja i turistička zajednica kako bi promovirali zdravi i aktivan život, brigu o okolišu, predstavili prirodne i kulturne ljepote otoka. Stvoreni su i preduvjeti za pješački turizam koji Pagu, osobito u pred i post sezoni, daje novu dimenziju. Ovom manifestacijom smo htjeli upoznati javnost da ćemo kroz neko vrijeme na stazama koje su trasirane, oko 150 km staza na području turističke zajednice grada Paga, što obuhvaća grad Pag i sela koji su na jugu otoka, do proljeća označiti signalizacijom, kartirati, dakle ucrtati na karte i ostalo prateće stvari koje treba napraviti kako bi one postale dostupne i za samostalni obilazak. Pak su uzduž i poprijeko obišli nordijski hodači s poduljim stažom, ali neki koji su se prvi put okušali u hodanju sa štapovima. Ja sam tek evo prvi put se susrela s tim hodanjem, ali kad sam vidjela kakve će biti staze, da će biti upoznavanje otoka, onda sam se oduševila. Jer to je bila jedinstvena prilika da upoznam moj Pag, rodni Pag, sa druge perspektive, iz tih vidikovca, tih krasnih staza. Nordijsko hodanje sve je popularnije. Oni koji ga prakticiraju kažu kako blagotvorno djeluje na zdravlje, ublažava bolove u kostima i zglobovima, smanjuje stres i popravlja raspoloženje. Užitak je veći kada otkrivate do sad skrivena mjesta. Zahvaljujući trasiranim stazama koje imaju zanimljiva imena, otok Kamena i Soli otvara nova vrata. Obišli smo većinu tih najljepših dijelova. U prvi dan, u petak, smo bili u Vlašićima na stazi Sunčani sat, koja je naravno oduševila polaznike, sudionike. Kao vrhunac svega se penjemo na najviši vrh otoka Paga, Sveti Vid, 349 metara. Iznenadio nas je Pag sa količinom tih novih staza uz more. Nismo nikada do sada, nije bilo pristupa, nije se moglo vidjeti osim sa broda. Sad imamo koju godinu da upoznamo Pag cijeli, jer vidim da je planirano prilično broj kilometara staza. I tek su počeli. Prva manifestacija pokazala se punim pogotkom i nema sumnje da će doživjeti još izdanja i na Pag privući nove pješake.